Kako da odredim kiblu u avionu? Kada smo u avionu, možemo imati jednu od nekoliko sljedećih situacija. Ako klanjamo na filu, u osnovi na filu možemo klanjati, znači kada smo na putu, da se ne okrećemo prema kibli. Kada smo na putu, vozimo auto, ako je put dalje od 80 km, možemo na filu klanjati da se ne okrećemo prema kibli i na filu možemo klanjati sjedeći. Tako da, ako smo u avionu i želimo da klanjamo na filu, možemo klanjati na stolici, onako kako je avion okrenut. Ako je u pitanju farz, onda gledamo sljedeći. Ako smo mu safiri već na aerodromu, i ako je vrijeme nastupilo, bolje je da spojimo namaze i skratimo na aerodromu prije polijetanja. Ili, ako ćemo sletjeti na drugi aerodrom, a još namasko vrijeme nije isteklo, ili možemo spojiti i skratiti namaze, onda nećemo krenati u avionu. Znači, ako smo mu safiri, Sad ne ulazimo u pitanje jer se aerodrom nalazi u gradu u kojem mi živimo ili ne. To je opet zasebno pitanje, već govorimo samo ako smo u safiri, putujemo avionom. Ako možemo, imamo pravo da spojimo i skratimo namaze prije nego avion poleti, onda ćemo bolje to uraditi nego da klanjamo u avionu. Ako možemo klanjati kada sletimo, opet je i to bolje nego da klanjamo u avionu. Ako mi letimo u avionu i bojimo se pogotovo kada je u pitanju savasko vrijeme što se veoma lako može desiti bojimo se znači cijelo vrijeme savasko mi smo u avionu kada sletimo veće sunce izišlo tada moramo klanjati u avionu potrudit ćemo se ako ikako postoji mogućnost da klanjamo stojeći a može se dosta puta sam u avionu klanjao stojeći i pokušat ćemo po, preko aplikacije otprilike znamo u kojem pravcu letimo da okrenemo se gdje je kibla to je znači pokušati klanjati stojeći i pokušati ogrijediti pravac kibli. Više puta sam u avionu klanjao stojeći i više puta sam klanjao prema kibli. Ako bi se zaista desilo da čovjek, ne zna gdje je pravac kibli i avion je tjesan, nema prostora posebno gdje bi mogao klanjati stojeći, a boji se da će namasko vrijeme izići. Pogledajte koliko uvjeta ima. Bojimo se da će namasko vrijeme proći. Ne možemo naći mjesto u avionu gdje možemo klanjati stojeći, ne znamo gdje je kibla, onda ćemo klanjati, onda ćemo klanjati u stolici onako kako je okrenut avion.